Molite svetu krunicu sa mnom svaki dan, jer borba se zaoštrava. Moja jednostavna i malena dječice, dobro činite što se ne oslanjate na moćnik ovoga svijeta, nego samo na svoju vjeru i pouzdanje u Boga. Odbacite svaki oblik modernizma koji guši se svetom. Gospa vidiocu Martinu Cavendi, 15. lipnja. Djeco moja ljubljena, danas vam se obraćam kako bih vas potaknula da živite evanđelje, te da poštujete i čuvate sve te katoličke tradicije. Slijedite vjerno mog sina, ohrabrite se primjerom života svetaca, ne pravite kompromise sa svijetom, nego živite s vjerom u Trojedinog Boga. Vidim zbunjenost i patnju cijelog svijeta, kao i okove koji su spremni posegnuti još dublje u slobodu djece Bože. Stoga s još većim pouzdanjem bježi moje zaštiti. Odbacite svaki oblik modernizma koji guši se svijetom. Ostanite jednostavni i ponizni, odajući duboko poštovanje prema Trojedinom Bogu. Zajedno sa mnom, čistim srcem, svakodnevno moli svetu krunicu, jer bitka se zaoštrava. Sa mnom ćeš pobijediti. Dolazim zaštititi vaš dar žive i prave vjere. Šaljem ti svetog Mihaela Arkanđela da te brani i štiti. Stvoreni ste na sliku Božu, djeca ste Božja. Stoga ne slušaj zlog duha, oduprite mu se, jer u svom ponosu i mržnji želi da budete nalik njegovoj slici. Želi što više duša odvući sa sobom. Moli sa mnom svetu krunicu, zajedno ćemo pobijediti. 15. rujna Gospa govori: Djeco moja ljubljena, pogledajte presveto srce mog sina i moje čisto srce kojim ste se s ljubavlju posvetili. Naša srca gore od ljubavi prema vama. Ali naša srca su također prekrivena trnjem uvreda, nezahvalnosti, prezira, nema dovoljno pokajanja. Širite svjetlo istine, pokajte se za svo zlo koje se događa u svijetu, što zlo ranjava naša sveta srca. Djeco moja, koja ste nam se potpuno predali, znajte da kao što su naša srca povrijeđena, tako će biti vaša od nadolazećih događaja. U tišini, sjedinjeni s nama, prinesi boli svojih srca kao pokoru za uvrede Trojedinom Bogu. Ostanite okupljeni oko mog bezgrešnog srca, moleći svetu krunicu, jer velika pustoš je počela, zablude se šire. Ovo je borba za očuvanje prave katoličke vjere. Ostanite zaštićeni u našim svetim srcima. Uranjam vas u ljubav Isusova i u ljubav svoga srca. Budi ljubav, budite bratski raspoloženi jedni prema drugima. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati. Molite se Duhu Svetom za razlučivanje.